Ovoga vikenda odigravanjem 13. prvenstvenog kola nastavljena je rukometna Premijer liga. Vinkovačka Spačva gostovala je u Labinu gdje je poražena od Rudana. Domaćin je bio bolji rezultatom 25-21. Najbolji pojedinac utakmice bio je domaći vratar Ćopić koji je imao čak 17 obrana. Unatoč sinoćnjem porazu Spačva je zadržala izglede za plasman u ligu za prvaka, a u sljedećem kolu na domaćem terenu dočekuje momčad Sesveta. Odbojkašice ENA Vukovara u sedmom kolu druge jakosne skupine Super lige ostvarile su rutinsku domaću pobjedu protiv Poreča. Gošće u ovoj utakmici niti u jednom od tri odigrana seta nisu uspjele osvojiti više od 15 poena, što dovoljno govori o odnosu snaga na parketu sportske dvorane Vukovarske osnovne škole Dragutina Tadijanovića. ENA Vukovar je vodeći sastav na ljestvici druge jakosne skupine, ima 17 bodova, odnosno 7 više od drugoplasiranih splitskih Brda, kod kojih Vukovarke gostuju sljedeće subote. Komisija nogometnih sudaca nogometnog središta Vinkovci i ove godine u dvorani osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić u Andrijaševcima u spomen na svog tragično preminulog kolegu Gorana Jurišića Gogu organizirala memorijalni malonogometni turnir. Da, jeste, ove godine organiziramo 16. po redu memorijalni turnir Goran Jurišić Goga i zahvaljujem svim članovima komisije Zbora nogometnih sudaca središta Vinkovci, Vukovar i Županja što su svojom nazočnošću uveličali ovaj događaj, odnosno spomena našeg tragično preminulog Gorana. Osim selekcije nogometnih sudaca spomenutih triju središta koja djeluju pod okriljem Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-Srijemskog, na 16. izdanju Jurišićeva memorijala sudjelovao je i sastav okupljen pod imenom Gogini prijatelji. Goran Jurišić je prije prvenstveno bio čovjek, znači kao osoba, kao prijatelj, kao kolega, bio je nogometni sudac. U onom trenutku kad je poginio bio je predsjednik nogometnog središta Vinkovaca, nogometnih sudaca. I ta jedna se smrt, znate da je to bilo tragično, da je nastradao, ali nismo ga zaboravili. Upravo je sjećanje na Gorana Jurišića Gogu, koji je bio stručan, karakteran, u sportskim krugovima rado viđen pa i omiljen, dominiralo današnjim andrijaševačkim događajem u čijem su pak drugom planu bili rezultati. No ipak ćemo notirati da je selekcija sudaca nogometnog središta Županja obranila naslov prošlogodišnjeg osvajača turnira i to na uvjerljiv način. U polufinalu su Županjci sa 6-0 nadvisili vinkovačke kolege, a u finalu su s istovjetnim rezultatom deklasirali i Gogine prijatelje. U dvoboju za treće mjesto pak suci nogometnog središta Vukovar su bili još uvjerljiviji protiv nogometnog središta Vinkovci 8-0.